Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u emisiju Dođi i vidi televizije Slavonije i Baranje. U njoj čitajući Lukino evanđelje čitamo i prispodobu o sijaču, prispodobu o sijanju Božje riječi. Promišljamo o onome što jesmo, što mislimo, što radimo i što govorimo. Promišljamo o našoj riječi i riječi Božje. Božje riječi koja je posijana i koja je tu i danas, koja nas potiče na promjenu i rast. Riječi koja živi i koja nas vodi u život. S nama su naši prijatelji iz Duhosa, Ivan Šimić, Ivan Đanko i naš pater Arek. Budi s nama i ti, dođi i vidi. Hvala Isus i Marija, draga braći i sestra, opet smo zajedno. Evo, na samom početku htio bih ispričati jednu anegdotu koja se dogodila. U jednoj emisiji rekao sam, braćo draga i sestre, nemojte slučajno prebacivati kanal, zato što imamo nešto važno za reći. I jedna gospođa posvjedočila je da u tom trenutku, kada sam baš izgovarao tu riječ, ona je taman htjela svojim daljinskim prebaciti kanal. I jednostavno, kad je čula riječ nemojte prebacivati, ona je odustala od toga. Evo, drago mi je da i takva mala čudesa se događaju među nama. To je onako vrlo utješno u negdje toj šarolikosti, možda i toj tuzi u kojoj ponekad i možda tonemo. Želimo evo, vidjeti i primijetiti da je humor potreban i da je humor zapravo u službi vjere. Često mislimo da humor nije potreban. Ne, on jest potreban, dakako je potreban, a osobito što se tiče tog putovanja kroz vjeru zajedno s Kristom. Sljedeći biblijska odlomka možda i često ćemo naići na trenutke kada zapravo Isus pokazuje da ima dobar humor, da je jednostavno raspoložen. Možda, ne znam, ne smije se kako mi bismo to željeli ili ponaša se kako mi bismo to željeli, ali vjerujem da je uvijek raspoložen i želi uvijek primiti svakog čovjeka i svakome dati dobru riječ. Zato, brate i sestro, nemoj slučajno prebacivati kanal, nego da zajedno upoznamo Krista kroz Božju riječ u sili Duha Svetoga i zamolimo ga sada zajedno. Ti tamo u svojoj kući, negdje u svom kutku svoje kuće, zajedno sa svojim obitelji, a mi nas ovdje, Ivan, evo dva Ivana i ja, Arek, zajedno da zazovemo Božje ime i da u tom imenu budemo zajedno. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Bože Oče, neka se sad proslavi Tvoje sveto ime. Tvoje sveto ime koje zazivamo u ovom trenutku. Koje zazivamo ovdje u Osijeku. Zazivamo u cijeloj Baranji. U Slavoniji. Zazivamo tamo gdje su naša braća i sestre. U Srbiji. U Bosni i Hercegovini. Koji nas prate. Koji mole s nama, Oče, spusti na nas svoj sveti pogled, daj nam svoju svetu mišicu, snagu, silu Duha Svetoga, da možemo razumjeti Božju riječ i da prihvatimo tu Božju riječ. Odričemo se svakih hereza, odričemo se neispravnog nauka, nego neka nas vodi Tvoja sveta milost koju nismo zaslužili, to je besplatni dar koji smo dobili, po Tvome Sinu Isusu Kristu, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Amen. Draga braći i sestre, Isus kaže ovako, ako me ljubite, čuvat ćete moje zapovjedi, a onda ću ja i Otac moj zajedno doći k vama i nastanit se u vama, u Tvom srcu i u mom srcu. Brate i sestra, ako ljubimo Božju riječ, onda znači da ćemo poštivati tu riječ, da ćemo čuvati riječ, da ćemo čitati riječ i da ćemo nju primjenjivati svakodnevno na svaki trenutak svoga života. Želim vama reći da u ovom svijetu ima mnoštvo govora, ima mnoštvo izgovorenih riječi. Dosta je da samo sjedneš u autobus, dosta je da samo prođeš ulicom. Zapravo vidiš i čuješ, osobito čuješ, kako ružne riječi ispadaju ljudima iz usta. To su najčešće psovke, prokletstva. I to ljudi ne rade u tajnosti. Oni to rade ovako, na stanici, negdje prolaze putem. Čuje se, kad osobito sada je vruće, onda prozori su otvoreni, čuju se zvukovi iz kuće. To su psovke, to su različite stvari. Kad prolazim kraj kuće, kraj neke stambene zgrade, onda svašta čovjek može čuti. Dragi moji, to je govor zla u svijetu.
No ne samo taj svakodnevni, nego svakodnevno i knez ovoga svijeta izgovara riječi svoje riječi i hrani nas svojim riječima. Ali na nama jest, kao što na svakom vojniku, čuvati svoju domovinu, na nama, kao što kaže Sveti Pavao, jest čuvati Božju riječ i očuvati u svom srcu. Zato moramo staviti na sebe oklop. Moramo uzeti mač Božje riječi u svoje ruke i krenuti naprijed. Tako ćemo se ispravno boriti, tako ćemo širiti ljubav u našem gradu Osijeku, u Slavoniji, Barani i svugdje tamo na drugim mjestima naše regije. Braćo i sestre, to ovisi o nama. Kakvu riječ želiš ti izgovoriti, ovisi isključivo o tebi. Možda da će te neko naljutiti, možda nekako ćeš reagirati onako ili ovako, ali znaj, ako u tvom srcu ima Božje riječi, ima ta snaga Duha Svetoga koja dolazi po Božjoj riječi, vjeruj mi da ćeš često zatvoriti usta kad ti se bude tisnula psovka na usta, kad bude ti došlo neko prokletstvo na usta, ćeš jednostavno sklopiti usta, stisnuti zube i nećeš to izgovoriti. Zato, brate i sestro, molim te, čitaj Božju riječ. Danas smo uzeli za razmatranje poznatu priču iz Lukina evanđelja koja se nalazi u 8. poglavlju. 4. redak do 8. retka, pa onda ćemo preskočiti na 11. redak, skroz do 15. retka, koja govori zapravo o sijaču. To je jedna prispodoba u kojoj nas Isus poučava da je Božja riječ uvijek posijana. Zamisli, svaki put kad se služi sveta misa, čita se Božja riječ. Vi kod kuće, kad čitate Božju riječ, ta je Božja riječ zapravo odaslana, puštena u ovaj svijet iznova. Prvu tu riječ je pustio Bog Otac, dao je nama svoga Sina. I ta njegova riječ stalno govori. Bog stalno govori, brate i sestro. I to je predivno. Zato krenimo s Božjom riječju. Pročitat ćemo ovu prispodobu, samo da još pojasnim što je prispodoba. Dakle, prispodoba je jedna vrsta u literaturi, u tekstu, koja zapravo, to je jedna slika koja nam pokazuje ili opisuje na jednostavan način neku istinu koja je vrlo važna kako mi bismo mogli to lakše shvatiti. Dakle, Isus konkretno služi sa jednom slikom sijača koji ide, sija zrnje, baca zrnje na polje i to zrnje svukuda pada. I sada nama, ljudima, je lakše shvatiti jer tu sliku jednostavno vidjeli smo. Sad možemo razmatrati tu Božju riječ. Ivane, molim te, pročitaj dakle, 8. poglavlje od 4. retka, prvo do 8. retka, to je prvi dio, onda od 11. Kako se skupi mnogo naroda i kako su iz svih gradova dolazili k njemu, reče im u prispodobi. Iziđe sijač da sije svoje sjeme. Dok je sijao, neko zrno pade kraj puta, pogazi se, te ga pozobaše nebeske ptice. Neko pade na kamen, izniknu i sasuši se, jer ne imade vlage. Neko pade među trnje, te ga uguši trnje, rastući skupa s njim. Neko pade na dobru zemlju, izniknu i rodi stostruk rod. Ovo je značenje prispodobe. Sjeme je riječ Božja. Kraj puta, to su oni koji uistinu čuju riječ. Zatim dođe đavo te iščupa iz njihova srca da ne vjeruju i ne spase se. Na kamen, to su oni koji s veseljem prime riječ, čim je čuju, ali nemaju korijena. Neko vrijeme vjeruju, ali u vrijeme kušnje otpadnu. Što pade među trnje, to su oni koji čuju, ali ih slade zaguše, pa ne dostignu zrelosti. A što na dobru zemlju, to su oni koji čuju riječ i čuvaju je u dobru i plemenitu srcu i rode rod zbog ustrajnosti. Evo, hvala lijepa. Znate što, to je jedna dakle, slika, prispodoba, kao što sam rekao, koja se događa ne samo tamo u Izraelu, kao što je Isus iznio je taj primjer, nego to se događa i kod nas. Kod nas više možda nema sijača koji sad idu. Jedino vaše majke ili očevi tamo imaju bašću pa bacaju grašak ili ne znam, neku travu, nemam nešto u tlo i tako dalje. Uglavnom,
tu sliku si možemo dočarati. Možemo si zamisliti Isusa koji dolazi i jednostavno on je taj sijač koji baca zrnje svoju riječ na cijeli svijet. Tu u Osijeku, u Bosni i Hercegovini, u Srbiji i tako dalje i u našoj regiji. Evo, dakle, i jasno u čitavoj Hrvatskoj i u Europi. Uglavnom, to je ta slika koja je nama vrlo poznata. Sad, što se događa? Ja mislim da ta niva možemo usporediti sa svakim čovjekom. Ali nećemo danas globalno gledati. Jer ima, znamo, svakakvi ljudi onaki misle ovako, onaki ovako. Neki slušaju Božju riječ. Osobito, znaš, kad služim svetu misle, onda vidim kolika je zainteresiranost Božjom riječu. Znaš, koliko to ljude zanima. I onda zapravo vidim kako često ljudi pa izlaze izvan riječi. Božja riječ ide, upućena je njima, ali znaš, ljudi imaju svoje probleme, brige, ne znam, važno je sada punica je pozvala ili svekar je pozvao na ručak, onda samo s tim se bave, ili ono što će biti na poslu, ili ne znam, što sam obukao, ili obukla, jasno, ne? Ili kako mi automobil stoji i tako dalje. Dakle, to su te neke stvari, govor ovog svijeta, ja bih to rekao, koji uništava primanje Božje riječi. Ne znam, mi se čudimo ponekad, pa zašto toliki ljudi dolaze u crkvu, zašto kad čuju Božju riječ, zašto se ne mijenjaju? Nego još biva gore. Umjesto da žive istinu, one, ti ljudi, zapravo žive laž. I to je nama problem. Zato Isus nam daje objašnjenje. Evo, to zrnje, dakle Božja riječ pada, ili kraj puta, ili negdje među trnje, ili padne na neko kamenito tlo, tu dolazi đavao, čupa to sve, ili sunce to jednostavno tako negdje sve ispali da to Božja riječ ne može rasti. Sunce, to mogu biti sve brige, probleme i tako dalje. Ili jednostavno svjetlost ovoga svijeta, pod navodnike stavljam tu svjetlost, ono što osljepljuje, a nije svjetlost istinita. Dakle, to može biti to, ne znam, bogatstvo i tako dalje. Iako Isus dalje navodi bogatstvo, naslađe, brige ovoga svijeta, to je to trnje. Ali to se sve jedno povezuje u isto. A suprotno je onoj četvrtoj prispodobi koju kaže Isus, ona plodna zemlja. Dakle, sve drugo se suprotstavlja plodnoj zemlji. Zato bilo bi izvanredno dobro da dođemo na svetu misu, jer tu se sluša Božja riječ, i da osluškujemo tu Božju riječ. I jednostavno da uvijek budemo raspoloženi za tu riječ. Jer ako ja dolazim neraspoložen na slušati Božju riječ, onda jednostavno izgubim se u tome svemu. Ako mislim, pa proći će misa, ovaj će sad to nešto možda pametno reći, zbor će nešto malo otpjevati, ja ću se vratiti doma. Još gledam, od 45 minuta danas je držao svetu misu, ma dobar je ovaj svećenik, ovaj je najbolji svećenik, 35 minuta drži. Da, ne zamara nas. Ne muči ljude. Ne muči ljude, ma tako, smiješno priča. Dakle, to je ta slika. Tu sliku trebamo otkloniti jednom zauvijek. I bez obzira na to tko i kakav svećenik govori, bez obzira na sve, ja ne govorim o nikakvoj navezanosti, nego Bog uvijek će dati snagu po svakom svećeniku. Dakle, Božja riječ se uvijek navijesti po svakom svećeniku u crkvi. Jer često ljudi kažu, neću njega slušati zato što ovaj nešto tamo frlja, ne razumijem njega. A čekaj, ali osluškuj, budi strpljiv. Osluškuj tu Božju riječ, jer Gospodin nešto pripremio za tebe. Zato svaki put kad dođeš, dođi ranije na svetu misu. Dođi prije, malo se pomoli, zamoli Duha Svetoga da te uvede u to. I druga slika koju sad želim progovoriti, pa evo s vama ću malo razgovarati. Ja mislim da ta svaka usporedica, ono zrnje koje pada na kamenito tlo, zrnje među trnje, zrno koje pada zapravo kraj puta, to su naša stanja. To se događa u svakom čovjeku. Kad smo mlađi, reagiramo ovako, kad smo malo stariji, zreliji, onda drugačije reagiramo i tako dalje i tako dalje. Dakle, ili kad u ovakvoj dobi, kad smo zreli, već kad smo primili sakramenti i potvrde i sve sakramente smo primili, zapravo to sve negdje se dogodi nama u životu. Jedno možemo slušati, drugi put brige stvarno nas pritisnu tako da više ta Božja riječ ne može ostati u nama i onda ispustimo tu Božju riječ. Zato je važno da uvijek srce tvoje i tvoje, Ivane, i moje dakako, iako ja navješćujem Božju riječ, uvijek bude spremno primiti Božju riječ. Ja kao svećenik ne mogu samo misliti, ja sam taj koji ću navijestiti. Ja sam tu sad neki šef, ne znam, tu neki kralj, car koji je došao i evo sad ću ja onaj
tu nešto propovjedati. Ne, ja pun poniznosti i pokore, poniženja, naspram Boga, Božje riječi, želim navesti Božju riječ. Ne mogu se ja baviti sam sa sobom, svojim brigama, problemima, nego dati prednost Božje riječi. Zato svaki put, vjerujte mi, molim Gospodina da me potpuno slobodi svih navezanosti na ljude, na osobe, na stvari. Da me Gospodin oslobodi nekakvog velikog mišljenja o sebi, svojatanja nekih stvari. Jer vjerujem, sve što dobivam je nezaslužena Božja milost. Evo, vjerujem da i vi ste nekako uočili Božju riječ koja je nama izgovorena u ovom svijetu. Uočili ste te dvije strane zlog govora i dobrog govora i vjerujem da evo, možemo razlomiti Božju riječ. Pa prije svega, ja sam izostavio prilikom čitanja, to sam te kasnije skonto, dakle dva retka u trnju, pa onda eto. Pa baš ne znam što se to tebi dogodilo. Malo sam i slova bila, a nekako I trema. Neka trema, da. Tako da sam onda to pročitao, rekao dobro, ok, kasnije ću reći, dakle, to je prva stvar. A druga stvar je ta što ovdje imamo riječ Gospodinovu koji kaže a što pade na dobru zemlju kada objašnjava prispodobu, to su oni koji čuju riječ i čuvaju dobru plemenitu srcu, rode rod zbog ustrajnosti. Dotakle su me dvije riječi, dobra zemlja i ustrajnost. Ovdje mi se odmah nameće da zemlja znači, mora se pripremiti prije nego što se krene sjetva, prije nego što se krene baca sjeme, prije nego što se išta krene raditi na zemlji, zemlja mora biti pripremljena. Ako ona ima trnja, ako ona ima, ne znam, tamo hrpanjkih kamenja, što ti ja znam čega, onda to se mora raščistiti, očistiti, da se ta zemlja onda može pripremiti za dalje. Jel? I to vidimo tu kao da nas Gospodin zapravo poziva nas sigurno da pripremimo svoje srce za Božju riječ. A kako? Svakodnevnom molitvom. Dakle, svakodnevnim razmišljanjem o Gospodinu, da imamo taj jedan trenutak kao što ih imamo za posao, za faks, da imamo trenutak za Boga u danu. Jel? I da tako pripremimo svoje srce i da čujemo. Jer kaže ovdje na kraju, dakle, u dobrom srcu koje čuvaju plemenito srcu i rode rod zbog ustrajnosti. Upravo ta molitva, svakodnevna priprema za silazak Duha Svetoga, tako kažem, koji se išao već na nas po krštenju, no, za djelovanje Duha Svetoga, da kaže, omogućimo da djeluje. Ivan Pomazanje čak, ili Sveti Pavao. Da njemu omogućimo da on djeluje kroz nas, mi bi trebali imati taj susret sa njime svaki dan i tako svoje srce pripremati. I još bi se odmah nadovezao, dakle, za ono što često puta mi izbjegavamo, a to je pripremati dobru zemlju, to jest pripremati srce, pripremati i jedni druge od rođenja već. Dakle, naša djeca se najčešće susretnu s Bogom u nekim 20 ili čak i kasnije godinama života. Jer kao da se djeca recimo od početka ne pripremaju za tu dobru zemlju, to je za Gospodina Isusa Krista. Kao da svoje srce ne pripremaju. Da, možda se susretno, ali nemate zrelosti u njima. Jer vjeronauka kateheza ide već od samog početka, ne? Ali možda u tom djetetu nema klice jer nisu dobili od roditelja. I da samo završim, što onda imamo dalje problem? Imamo problem da vidimo puno obraćenika, Bogu hvala, u kasnim životnim dobima koji nemaju tu ustrajnost pripreme svoga srca. I onda nešto dožive, zaplaču, pogledaju malu emisiju ovu pa zaplaču, pa gledaju neke možda emotivne govore nekih propovjednika, denominacija, tamo gdje se nešto može njihovu emociju dotaknuti kao u pjesmi što se dotakne emocija i neprestano su u nekom raskoraku. Dok ta neka emocija traje, tu su, pa zbunjeni su. Pa često puta sami ne pitaju Isusa da im kaže, da im progovori, da ih nauči, nego hoćete vi, pater, hoćeš ti, Ivan, hoćeš ti, ajde, kod vas je Bog bliži. Dakle, vidimo tu jednu potrebu od samih ranih dana pripremati svoje srce za sve ono što Bog hoće njega staviti. Mm. Ivan, jesu li tvoji roditelji ja sam baš za osluškivanje Božje riječi? Da, baš sam htio reći isto što si spomenuo osobne molite. Mislim da je tu jako bitno isto sakrament ispovjedi. Da to trnje i to sve što guši u nama prodor Božje riječi izbacimo, predamo Gospodinu kako bi Božja riječ dotakla naše srce, kako bi Božja riječ je duh i život i počeli živjeti to. Jer to u nama srca, u našim srcima treba biti posijano. A ne može biti posijano ako je trnje, ako je grijeh. Ako čovjek živi u grijehu, ne može živjeti po Božjoj riječi. Mislim da je jako bitno sakrament isto ispovjedi. Da čovjek... Zato Isus kaže, tko ima uši da čuje, nek čuje. Svatko od nas ima uši, to je dar. To je taj fizički dar,
da možemo primiti i čuti Božju riječ, ali isto tako uši kao unutarnji dar, duhovni dar primanja Božje riječi, sjećanja na Boga i osluškivanje i prebiranje u svom srcu Božje riječi. I onda Isus dalje kaže, pazite kako slušate. Pazite kako slušate. Da, to je fenomenalna rečenica. Jer, kažem, u ovom svijetu ima govora mržnje, zla, svega i svačega tu ima. Da ne nabrajamo sada pojedinačno. I zato Isus kaže, pazite što slušate i kako slušate. Pazite što čitate, kako čitate. Pazite što gledate, kako gledate. I tako dalje, i tako dalje. Kakvi su vaši razgovori? Meni je fenomenalno kad su se ovi apostoli vraćali s puta, oni su bili zadovoljni, znaš, tamo su istjerivali zlo duha, i tako dalje, i tako dalje. I vraćaju se, i jedan s drugim tamo priča, ja sam jači od tebe, ja sam bolji od tebe. Ono, bavili su se sa sobom, evo, tako, svoju veličini, svojatanje, i tako dalje. I onda Isus je dobro znao čim oni su se bavili na putu dok su išli prema njemu. I pita njih, dečki, o čemu ste vi to raspravljali? I onda svi su, ono, ušutjeli se. Nisu mogli kazati zapravo da su se posvađali. Glupo im je bilo što su tako, Isusovi učenici tako reagiraju. Zato pazite kako slušate. Vi ste spomenuli, dakle, taj odgoj od mladih nogu. Meni prije, evo, par tjedana je umrla baka. I ovako, išao sam na taj sprovod, to sam već i svjedočio na nekim mjestima. Išao sam na taj sprovod i nije se meni dalo propovijedati. Znate, umoran od puta, opterećen nekim svojim brigama, problemima i tako dalje, tako dalje. Kako bude, 12 sati, 13 sati vožnje po noći, znate, i sad dođeš na sprovod takav i nikakav si. Teško, stvarno teško. Osobito je baka, onda, znaš, još više emotivno nekako čovjek vezan i vidiš mamu, tatu, vidiš roditelje, prijatelje iz starosti, odnosno iz mladosti, stare prijatelje, to znam htio reći. I jednostavno, nekako teško kazati Božju riječ. Međutim, ja sam krenuo i tijekom propovjedi, jer to župnik me zamolio tamo, tamošnji župnik, da malo nešto kažem. I kad sam krenuo, došla mi fantastična ideja. Ja sam shvatio, i želim to danas otkriti, da baka mi je pružila Bibliju u ruku. Sjećam se, mali klinac, ne znam, 5-6 godina, nisam tada znao još čitati. Baka zapravo imala jednu Bibliju, onako, znate, sličice su bile onako malo ovako za djecu. I onda mi od tih malih nogu čitali smo tu Božju riječ. I to stvarno, jedan drugo me je čitao ili majka moja je čitala meni i tako dalje. Dakle, hoću reći, od malih nogu ako krenemo, onda to zrnje koje je posijano, ono će dati rod, dati plod. A kakvi su plodovi? Evo, vidimo također u Bibliji. Naprimjer, 8. poglavlje Lukina evanđelja. Piše žena i radosna vijest. Dakle, uvijek tu gdje je bila Božja riječ izgovorena, Božja riječ dotakla svakog čovjeka, osobito žene. Često kod Židova žena je izostavljena, ajmo tako reći. Ona kao da je, kao bi rekao, drugog razreda, muškarac pa žena. No, nije tako. Dok čitamo evanđelje, vidimo zapravo novu antropologiju. Gledamo novu Evu po Mariji, koja je i po Isusu, naravno po Isusu, po Mariji, koja je nama prokazana u ovim trenucima. Međutim, žene su se odazvale i one su postale, ako se sjećamo, na visiteljice Božje riječi, prve. Čim je Isus uskrsnuo, one su bile tu. Dakle, to je predivno. Isto tako u dijelima poslanika, dakle apostola, čitamo da su žene uvijek bile na raspolaganju. Uvijek su služile apostolem. Da, ovdje što ste rekli, pater, to jest pročitali gospodinovu riječ, dakle, pazite kako slušate. I ovaj primjer koji ste ispričali za vašu pokojnu baku, to je lijep primjer. No, možemo još malo otići baš u taj primjer malo dublje. Ovdje što kaže gospodin, pazite kako slušate. Dakle, mi čujemo i dan danas razno razne priče o Isusu, razno razne propovedi o Isusu, o kršćanskoj vjeri. I svašta se tu čuje. I ono što odilazi od tradicije naše Svete katoličke crkve i ono što negira našu katoličku crkvu. I jednostavno, Bog nas poziva, pazite kako slušate Isus. On kaže, pazite kako slušate. On nama kaže, uključi svoj razum i ispitaj svoju vjeru. Znači, ti imaš dokaze, recimo, to je malo čisto što se tiče naše katoličke vjere, ti imaš dokaze da je to prava i jedina crkva.
Dakle, da ne bi bilo ono samo što nije kod vas u slučaju, vi možete isto posvjedočiti da ste istraživali svoju crkvu, da ste učili o svojoj crkvi, znate odgovor na svako pitanje da obranite svoju vjeru. Dakle, nije ono moja vjera zato što je meni baka vjerovala, moja mama, pa i ja vjerujem. To je ona tradicija bez pokrića. Zašto moliš krunicu, pa baka mi moli krunicu? A uopće nemam pojma ništa o krunici. Ne, evo zašto molim. Evo zašto vjerujem. Ima sad taj period kad je dobra bila ta zemlja, kad je bila dobro obrađivana i sad je došao čas kada se može posijati i da izraste. Znači, vrijeme zrelosti. Evo sad ja razumom, ja razmišljam čak i u Isusovim riječima. Ok, ajde da vidim Isusa, jesi li ti pravi Bog? Želim sve što si ti pročitao razmišljati o tome, pitati crkvu i sam donijeti zaključak. I onda ću ja vidjeti je to prava ili nije prava. Dakle, Bog ništa ne kaže, on tu kaže u ovome tekstu prije, ništa neće biti što je sakriveno da se neće otkriti. Dakle, evo, ja vam govorim, vidite moja djela, evo, ispitajte me, ispitajte moja djela, ispitajte moju riječ, nađite u prorocima, kao da Gospodin tako govori, jel? Da. I on vas poziva slobodno, ja sam sloboda, istina, evo, slobodno, provjerite. I na tragu toga što govoriš, sigurno Ivan će se složiti sa mnom, u Ivanovom evanđelju, 16. poglavlje, 25. redak, Isus kaže ovako, kad dođe Duh branitelj, Duh sveti, ja više neću vama govoriti u slikama, odnosno u sporedbama ili prispodobama, evo drugim riječima, nego ću vama otvoreno govoriti. I na tragu toga što smo sad malo prije rekli, naša rodbina, i Sveti Pavao pohvaljuje tamo baku, neku Euniku, Timotejov baku, da. Dakle, ali ja ne vjerujem kako moja baka vjerovala tu, ni slučajno, nego zapravo ona mi je potakla, ona mi je posijala tu riječ, ne? Zašto ja o tome govorim? I nekako nije čudno što smo mi o bakama počeli pričati i o tetama, nego Isus nam govori također o pravoj rodbini. Tko je prava rodbina? Čitamo, majka njegova i braća njegova htje doše k njemu, ali mu ne mogoše prići zbog mnogo ljudi. Neko mu priopći, matka ti i braća tvoje stoje vani i žele te vidjeti. On im odgovori, majka moja i braća moja jesu oni koji slušaju riječ Božju i vrše je. Ljudi, pa ti si brat Isusa Krista, ti si brat Isusa Krista. Ti, draga sestro, ti si majka Isusa Krista, kaže Isus. Sam Isus to kaže. I vrlo zanimljivo, to ovako, ja sam to malo pročitao na grčkom, ne da se sad pametarim, ali onako, mene to zanima, znate, ja se ispričam, ako tako mene shvaćate. To je super. ovako, kad bismo pogledali Markovo evanđelje, treće poglavlje, osobito 21. redak, i onda prebacili se na Marek 3.30, onda tamo ćemo pročitati jednu grčku riječ koja kaže exo, dakle na grčkom jeziku, koja kaže da je Isus je bio izvan sebe. I to isto u mom tu prijevodu tako piše. Farizeji su optužili Isusa da je poludio. Izvan sebe znači poludjet. Stajati izvan sebe znači poludjet. Dakle, Isus je prolupao. To su rekli farizeji. I onda zato, oni su poslali nevjerovatnije po Mariju i po, kaže braća, mi znamo da se to radi da ga smire. O rođacima, da ga smire. Da smire Isusa, dajte nosite ga doma jer ovaj prolupao, ne jede, ne pije vino, ne pije žestu, samo onaj stalno propovijeda Božju riječ. Dajte nosite ga kući. Jer, pazi, po Belzebulu čini čudesa. To kažu farizeji. I sad piše dalje, sad opet ta grčka riječ, exo, Marija je stala vani. I sad pazite, učenici, odnosno koji su bili do nogu Isusovih, tamo je riječ katheo, to znači oni su slušali katehezu, to što je Isus govorio. Sad, Marija je, opet tu se ta ista riječ, ono što sam vam rekao, stala je vani i čekala Isusa. Ali Marija nije bila suprotna Isusu. Ne nešto protiv Isusa je imala, zato je tamo stajala. Ne. Nego, Marina uloga u tom trenutku je ta da ona sve one koje su vani, da ubaci unutra, do Isusovih nogu. Jer Marija je putokaz. Marija je taj put koji usmjerava nas ka Isusu. Ona nije put u smislu Isus, put, istina i život. Ali taj putokaz koji nas usmjerava Isusu. Zato ona izvana svoju tu djecu koja je podarena u trenutku Isusove smrti, dakle po redu milosti, ubacuje unutra pred Isusove noge da slušaju, osluškuju Božju riječ. To je igra riječi, ali kad sam pripremao i propovjed za jednu nedjelju, koja će biti evo uskoro, dakle, ja sam shvatio da su to te dvije iste riječi,
Ali pogledajte kako se može interpretirati to. Biti izvan sebe također je poruka za nas. Ako piše da je Isus izvan sebe, i ja želim biti izvan sebe. A znate zašto? To ne znači poludjeti, nego biti izvan sebe u mom tom shvaćanju znači isto tako da ja se trebam obratiti. Ja moram napustiti starog Areka sa svojim, iako sam kršten, iako sam primio sve sakramente osim braka i bolesničko pomazanje za sada. Dakle, primio sam. E sada, ja sam pozvan na svakodnevnu metanoju, preobrazbu. Moram izaći iz sebe i stati kraj Isusa. I zato želim poludjeti zbog Isusa. Možda su vama rekli da ste sekta ili nešto tako. Ja sam danas čuo, da mi smo sekta. Da, tako nekako. Pa je, što ste rekli, upravo to, biti izvan sebe. Sigurno je bilo čudno njima gledati gospodina koji je liječio sve, ozdravljao sve. Možda i što je kaže da učenici nisu nijeli jedan čas koliko im je ljudi dolazilo. Dakle, to je ono malo, čini se pod navodnike, neobičajno ponašanje. Ono, daj, ono, vrijeme jela, niti jedete, niti pijete, ono, što je s vama, ono. Da, Isus njih je tjerao da su malo odmore čak. Da, ali to je normalno, znači to je sam pokazuje Isusa u akciji koji ljubi i ljubi do kraja. I traži izgubljene. Koji neću, ja sad vas 10 sačekajte da se ja najdem, nego on je taki, to je Isus, to je naša ljubav koji ide do kraja, koji je sebe gasio, ono, sve išao što se kaže, uštrb sebe poradi čovjeka, jer ljubi čovjeka, jer ljubi ljude. Toga to je nešto ono zaista divno i samo nas poziva da budemo Isus, da budemo kao Isus. I to što sam još htio reći, tu piše, dakle, Marija je tu u Markovom evanđelju, ona je stajala izvan. Marija, inače, svaku riječ je pohranjivala u svom srcu. To piše u Lukinom evanđelju, čini mi se drugo poglavlje, 9 ili 19. redak, no nije važno. Ali tamo piše, svi oni koji žele mogu provjeriti. Ali piše za Isusove rođake da nisu vjerovali. No. Razumijete? Gdje to piše? To piše, čini mi se, 7. poglavlje, 5. redak Ivanova evanđelja. Da nisu vjerovali da je Isus Bog, božansko poslanje. Da. Zato Marija je tu da njih, braćo. Pa Marija je i dan i dalje puna milosti. Jer u tome času je puna milosti. A milosti čega? Milosti Duha Svetoga u službi proslave Isusa Krista. Da. Pokazivanje ga kao Mesije. Dakle, ona nije puna milosti, da ljudi ne bi mislili ono, puna milosti, nekih milosti. Znači, ona je, evo me, tu sam da vršim tvoju volju, u punini milosti. Dakle, zato i ona kao kaže i tamo u Kani Galilejskoj, činite sve što vam kaže. I ovdje se to nastavlja. Totalno i uvijek se to nastavlja. Totalno poslušna Božjoj riječi. Ona samo usmjerava ka Isusu. Da, totalno poslušna Božjoj riječi. Zato je nama, ja bih rekao, uzor, slika prema kojoj želimo onako ispružiti korak i u kojoj ćemo se uvijek iznova zagledati. Jer, pazi, ona je primila Isusa Božju riječ, dakle, očevu riječ, izgovorenu riječ i nosi u toj svojoj utrobi i rađa i to je predivno. I zato vidimo one žene tu na putu u službi Božje riječi. Sve je oko Božje riječi. I svima nama je ta Božja riječ ponuđena svake nedelje, svakog dana. Mene iznova oduševljaju mladi, poput vas, koji dolaze na svetu misu i koji se hrane Božjom riječju, koji se hrane Isusovim tijelom. Jer ta dva stola idu zajedno, kao što kaže Sanctum Concilium, to jest jedna knjiga, jedan dokument Vatikanskog sabora, drugog, koji baš o tome govori, to je jedan vrhunac. I tu ima stol Božje riječi i stol Isusova tijela, dakle dva stola o tome govori. I to je predivno. Ako čovjek to otkrije, ako ima znanje, onda ta vjera raste, znate. Vjera raste jednostavno. Da, ja mislim da je baš ovo zapravo cjelokupno ovo što smo danas čitali i pričali, mislim da je to zapravo veliki poticaj za obitelji koji imaju svoju djecu da što više čitaju Božju riječ svoje djeci i da prenesu Božju riječ, da ih ona oblikuje u životu, da mogu biti ići spremni u svijet. Hoćeš li ti svoje djeci čitati? Pa ja vjerujem da hoću. Ti, Ivane? Da, s Božju pomoć. Jer danas se mladima svašta nudi. I ono, ako nisi spreman, ako nisi u gospodinu, lako se poljuljaš i odeš. Da, točno. Evo, ovim putem isto tako htio bih pozvati, svakog utorka imamo vjeronauk u Divaltovoj, u Osijeku. To je za studente, za mlade, ali brate i sestro, ako ti osjećaš potrebu za vjeronaukom, ako ti osjećaš potrebu za katehezom, dođi do Isusovih nogu. Mi se ne smatramo tu nekim stručnjacima. Ma ne. Mi želimo biti tvoj brat i tvoja sestra, želimo ići s tobom zajedno. I zato na
tom zajedničkom hodu, u tom zajedničkom putu, evo, želim sada vas blagosloviti u ime trojedinog Boga, čije ime nek se uvijek slavi. Brate i sestro, čim zazoveš Isusovo ime, bit ćeš spašen. Vjeruj u to. Vjeruj jer Gospodin želi ojačati tvoju vjeru. A zajedno sa tvojom vjerom neka ide i nada. Često izostavljamo nadu, a nada i vjera idu zajedno, a uz njih je uvijek ljubav koja nikada neće prestati. Braćo i sestre, otvorite svoje srce za blagoslov, neka vas ispuni dragi Bog svojom svetom prisutnošću. Duše sveti, pohodi svako srce, nadahnjuj, osobito privedi punoj istini sve one koji tragaju za istinom, da spoznaju istinu koju si ti objavio, koju si ti darovao. Velik si u svemu, Isuse Kriste, što činiš u svojoj crkvi. Oče, hvala ti na svemu i ispuni nas svojim svetim blagoslovom. Neka vas blagoslovi svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala Isus i Marija.